Gledajte, ajmo ovako pričati, molim vas. Znači, ponovo se postavlja pitanje tajminga nekakve prijave. Znači, u zakonu piše jasno, svako ko zna za neko kazneno djelo, dužan je prijaviti. To je moglo biti prije mjesec dana, moglo je biti za dva mjeseca. Ajmo pričati o srži djela, a ne o tome da li je tajming pravi ili krivi. Ja ne vjerujem da postoji tajming koji je pravi ili krivi. Dobro, ali koliko dugo je vaš brat u toj udruzi na toj poziciji? Moj brat je u toj udruzi od osnivanja udruge. Koliko je to dugo? Pa mislim 2 godine. I primijetio to prije 2 mjeseca? Pa gledajte, mojeg brata nikad niko nije zvao, ni na jednu skupštinu, ni ništa. Znači, on nikad nije bio pozivan. I onda je dobio saznanje da postoje skupštine i da postoje stvari gdje je u njegovo ime zapisano tamo. Gdje on govori navodno na tim skupštinama. To je to. Kako je to saznao? To ćete njega pitati i njegov odvjetnik. Vi valjda to znate kad raspolažete tim informacijom. A gledajte, ovo mi pričamo o slučaju krivotvorenja dokumenata i izvlačenja sredstava. Nemojte istraživati svjedoke i onoga koji je podnio kazneno djelo. Kako mislite da HDZ, odnosno profitirali HDZ na neki način od ove situacije u Domovinskom pokretu, dok ste vi međusobno sukobljeni, oni su opet na neki način usamljeni na desnici. Ide li ovaj vaš sukob njima u korist i što kažete? Ja sam to već više puta rekao da ovdje neće biti pobjednika, nego više i manje poraženih. Pa onda mi se to na neki način imputira mislim, da je to body language poraženog. Ne, to je normalna procjena situacije. Ja sam potpuno realan čovjek i znam procijeniti situaciju. Ovo je rat koji nema ne odgovara, koji neće biti pobjednik. Nije ima Penava, ni Mario Rajić, ani Domovinski pokret. Da li ima neko ko će s druge strane imati korist od toga, ima sigurno.